чином се пар sa startnim brojem 15. Mikaela Rajić, Marko Sedlić iz školskog plesnog kluba Top Dance.
četvrtoj rundi predstavit će nam se par sa startnim brojem 60. Anja Vicković, Fran Novosel iz rock'n'roll kluba Rock'n'roll gimnazija.
4. Petra Grgić, Gabriel Jelić iz Športskog plesnog kluba Top 10. Parovi u finalu mlađih juniora 2. Možemo krenuti s proglašenjem kategorije mini. 7. mjesto zauzeo je par sa startnim brojem 6. Magdalena Stahov i Roko Žunić iz akrobatskog rock-and-roll kluba Bistra. 6. mjesto osvojio je par sa startnim brojem 7. Elena Perenci-Najcen i Marko Nekić iz akrobatskog rock-and-roll kluba Bistra. 5. mjesto osvojio je par sa startnim brojem 14. Korina Šaravanja, Ivan Čirić iz Športskog plesnog kluba Astra. 4. mjesto osvojio je par sa startnim brojem 90. Ena Strižak
mlađih juniora 2 su Petra Grgić, Gabriela Jelić i športnog kluba Top 9.
predstavit će nam se parovi sa startnim brojevima 35 i 46.